Dobrodošli u još jednu epizodu ProOpsa. Prije nego što počnemo, naravno pozvaću vas da se pretplatite na kanal ako već niste. Stisnite onu ikonicu zvonca kraj gumba za pretplatu da dobijete obavijest svaki put kad izađe novi video. Lajkajte, dijelite i naravno uključite se u raspravu u komentarima. Današnja tema biti će na tragu prošle epizode koja se bavila protuoklopnom raketom Hellfire koju je nabavila Hrvatska. I pozabavit ćemo se jednim značajnim borbenim sustavom koji je stigao u hrvatsko susjedstvo, odnosno desantno-jurišnim helikopterima Mi-35M koji su isporučeni vojsci Srbije. Mi-35M je najnovija varijanta, odnosno modernizacija desantno-jurišnog helikoptera Mi-24 koji je u brojnim verzijama sudjelovao kroz stotine različitih bitaka i sukoba, pa su tako i Mi-24D i Mi-24V Hrvatskog ratnog zrakoplovstva igrali ključne uloge u Domovinskom ratu. Ovaj izuzetno žilavi helikopter nema nekakvog pravog parnjaka na zapadu, budući da je izrastao iz ideje zračnog borbenog vozila pješaštva, pa zato i ima prostor za prijevoz 8 vojnika, no naravno ne može prevoziti i vojnike i biti naoružan na istoj zadaći. Iako takav koncept na zapadu ne postoji, nešto najbliže su naoružani srednji višenamjenski helikopteri, kao što je Black Hawk, koji u različitim konfiguracijama mogu ponijeti jednako oružje i isti komplet oružja kao i zapadni borbeni helikopteri, no to nisu namjenske borbene letjelice, odnosno jurišno-desantne letjelice, te se naravno ne mogu koristiti na isti način na koji se koristi namjenski Mi-24, odnosno Mi-35M. Ova je verzija riješila većinu nedostataka koje su imale ranije varijante, a zadržala je neke od najjačih strana i najsnažnijih sposobnosti. Mi-35M ima novi digitalni misijski sustav, novu avioniku, djelomično digitalna kabina koja je opremljena za korištenje naočala za noćno motrenje i dakako snažno oklopljena. Operater oružja, odnosno ciljač, sjedi naprijed, a pilot straga, budući da je riječ o tandem konfiguraciji. Važan dodatak je i novi optronički sustav GOES-324 koji raspolaže laserskim daljinomjerom, dnevnom i noćnom kamerom, te FLIR-om, odnosno termalnom kamerom treće generacije koja ima domet noću od oko 6 km za cilj veličine tenka. Sve to omogućuje Mi-35M da djeluje u svim vremenskim uvjetima danju i noću. Uvedena su i razna strukturalna poboljšanja same konstrukcije helikoptera, tako da Mi-35M ima novi glavni i repni rotor, koji su zapravo preuzeti iz iskustva sa Mi-28, na čemu je i mnogo komponenata bazirano na ovoj varijanti. Njihovi krakovi su snažniji i lakši nego na starijim verzijama, a pogonsku skupinu čine dva motora VK-2500. Uzor u Mi-28 je pronađen i za nova krila za nošenje naoružanja, koja ovaj put nemaju više po tri podvjesne točke, već dvije, što im smanjuje i površinu te ograničava negativni utjecaj pri lebdenju, ali dakako i smanjuje uzgon pri horizontalnom letu. Stajni trap je također promijenjen te je sada fiksni, umjesto ranijeg izvlačivog, što olakšava helikopter, smanjuje potrebu za održavanjem i pruža dodatnu sigurnost u slučaju prinudnog slijetanja. Inače, strukturalne promjene su rezultirale uštedom od čak 600 kg mase. To je donekle plaćeno smanjenom brzinom, s obzirom da fiksni stajni trap stvara znatno veći otpor pri letu. Zanimljivo je da na Mi-35M koji su isporučeni vojsci Srbije nije bilo nikakvih sustava za ometanje, odnosno elektroničko djelovanje. To je prvenstveno stariji sustav LIPA, što je infracrveni ometač namijenjen za obranu od infracrveno navođenih raketa, a učinkovit je protiv ranijih generacija tih raketa, no on se relativno lako može dodati na sam helikopter. Isto tako je izostao i puno noviji i mnogo potentniji Vitebsk, odnosno President S, koji pak traži značajnije izmjene strukture helikoptera, odnosno dodavanje dva vrlo uočljiva roga na bokovima helikoptera, te dvije laserske kugle pri dnu trupa koje služe za ometanje nadolazećih raketa. Od oružja je naravno zadržan spektar koji i mogu nositi ranije verzije Mi-24, no dodane su i neke nove rakete. S-8, nevođene rakete S-8 u različitim varijantama su naravno standardne,
kao i 23 mm top. Za protuoklopnu borbu dodan je nasljednik starog raketnog sustava Šturm 9M120 ataka, kojih Mi-35M može ponijeti 8 na vanjskom desnom potkrilnom nosaču i samo tih 8, budući da ožičenje nema na ostalim podvjesnim točkama. No, zato se oslobađa dodatan prostor za još jedan sačasti lancer za S-8 rakete primjerice, ili pak za rakete zrak-zrak Igla-V koje služe za samoobranu. Na prošlom je videu bilo dosta upita o samoj raketi 9M120 ataka, pa ću onda sad malo detaljnije i prijeći. To je svakako vrlo dobra i ubojita protuoklopna raketa, domet joj iznosi 5,8 km, navođenje je radio saklos, odnosno helikopter mora održavati zahvat cilja dok se ne ostvari pogodak. Ima nešto manju prosječnu brzinu od Hellfire-a, a s obzirom na ograničenja samog sustava navođenja, to prisiljava helikopter koji ju je lansirao da bude dulje izložen potencijalnoj uzvratnoj vatri, što može biti nezgodno na udaljenostima od 5,8 km i u borbenim uvjetima potencijalno i manje, budući da tu već ulazimo u zonu opasnosti nekih lakoprijenosnih raketnih sustava. Samo radio saklos navođenje isto ima svoje mane jer ga je relativno lako ometati, no s druge strane nije aktivno, odnosno za razliku od laserskog navođenja ne projicira nekakvu točku na meti koja se može detektirati. Srbija je inače kupila osnovnu verziju 9M120 i termobarične 9M120F, budući da ataka nije višenamjenska, odnosno nema višenamjensku bojnu glavu. Mi-35M svakako nosi manje vođenih protuoklopnih raketa od ostalih ruskih borbenih helikoptera kao što je Mi-28 i K-52, a razlog leži u tome što mu je najčešće oružje nevođena raketna zrna, odnosno S-8, što se dokazalo kao vrlo učinkovito i jeftino oružje, a novi sustavi za upravljanje vatrom na Mi-35M osiguravaju vrlo veliku učinkovitost nevođenih raketa. Osnovna namjena Mi-35 je dakle pružanje bliske zračne potpore, dok Mi-28 i K-52 zapravo pružaju protuoklopne sposobnosti, odnosno love neprijateljski oklop. Učinkovitost Mi-35M u bliskoj zračnoj potpori se posebno pokazala za vrijeme rata u Siriji, gdje ga koriste ruske snage. S obzirom na svoje transportne mogućnosti, Mi-35M zapravo pruža i odličnu platformu za specijalne operacije, odnosno za ubacivanje snaga u neprijateljsku pozadinu ili pak za korištenje u uvjetima asimetričnog sukoba ili sukoba niskog intenziteta. Naravno, kad prevozi vojnike ili pripadnike specijalnih postrojbi, što pod punom opremom i smanjuje kapacitet sa nominalnih 8, ne može nositi oružje. No svejedno može se ubaciti tim primjerice sa 2 helikoptera, dok druga dva pružaju vatrenu podršku i zaštitu. Upravo je ta fleksibilnost u velikom spektru zadaća ono što posebno odlikuje Mi-35M. Budući da ima itekako prostora za daljnje modernizacije, nema sumnje da će ova platforma ostati relevantna i ubojita i u nadolazećim desetljećima. I svakako je helikopter kojeg se ne bi smjelo podcijeniti, posebno ako ga se koristi sa dobro razrađenom taktikom i uvježbanim posadama. U svakom slučaju, riječ je o značajnom poboljšanju vatrene moći vojske Srbije. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, da ste možda nešto novo saznali. Hvala vam što ste odgledali do kraja i pretplatite se na kanal ako već niste, ali svakako mi u komentarima recite što mislite o Mi-35M i kako recimo vidite njegovu budućnost u vojsci Srbije. Mi se vidimo uskoro u idućoj epizodi Kroopsa.